Dok su sve oči javnosti usmjerene prema svjetskom nogometnom prvenstvu, ne smijemo zaboraviti one koji nisu unutar brojke 30, odnosno veličanstvenih 23, jer ubrzo će početi pripreme pa i nacionalna prvenstva. Zato koristimo priliku pokazati i onu drugu stranu nogometa, punu truda, muke, odricanja i treninga, na plus 30 bez dana odmora i s jednim ciljem, a to je uspjeh u onom što voliš i radiš. Braća Leko pravi su primjer igrača koji ne čekaju pripreme, već će se pripremiti prije samog početka. Radimo svaki dan, po dva puta na dan i ja i brat, s trenerom Njego Kožuljem, koji nas odlično priprema. Nadamo se dobrom angažmanu ovo ljeto. 5 minuta stari Luka s bratom Filipom proveo je punih 10 godina u Dinamu, za koje ih vežu samo dobre stvari. Proveo sam lijepe trenutke, puno toga sam osvojio, što individualno, što s ekipom. Proputovao sam dosta svijeta, poznan sam bio u reprezentaciju, što je sam svakog igrača i vidi se da se odlično radilo u Dinamu. Sve je išlo svojim tokom i svojim redoslijedom i ja i brat smo ovoga davali najbolje od sebe, uvijek je to bilo pozitivna i razmišljanja i iskustva. No međutim, došli smo do kraja juniorskog staža gdje su bile neke prijelomnice koje nisu baš se dogodile kako su se zamišljale i kako su trebalo dogoditi. Nekim spletom okolnosti mi smo završili na posudbi u Sesvetama. Obojica su bili mladi reprezentativci do tada sa statusom nezamjenjivih na svojim pozicijama. U tom trenutku dolaze do prepreke koju prolazi danas svaki mladi igrač prilikom promjene sredine, pa i trenera. Svaki trener je donio nešto novo ekipi, svakom igraču pričao je posebno sa svakim igračem šta treba popraviti, di su mu nedostaci i tako, ali... Nastavili su dalje s radom još jače, kako bi dokazali sebe baš tamo gdje su najbolji. Znači, volim ovoga sudjelovati što više igre, imati loptu svojim nogama, volim podvaljivati dubinske lopte, asistirati za gol, pucati sa nekih 20-30 metara, imam dobru lijevu nogu i to volim što više iskoristiti jer po tom sam i prepoznati. Najbolje sam surađivao sa bratom u napadu i u vezi. Možemo mijenjati pozicije, ja lijevo krilo, on desno krilo, jer oba dvoje igramo jednom i drugom nogom odlično, tako da mislim da u vezi najbolje funkcioniramo. Kao iznimno brze igrače i tehnički potkovane, često su ih treneri koristili kao ubojiti tandem. Ne moram ja njega niti gledati gdje je on, odmah prepoznam situaciju kada bi mu mogao gurnuti loptu i naravno on to završi golom. Dosegao sam jedan svoj osobni stvarno dobar rezultat i sada da ne govorim o brojkama, mislim da sam iza Andreja Kramarića drugi najbolji klubski strijelac u mladim kategorijama Dinama. Braća Blizanci znaju da će se jednom možda morati razdvojiti u svojim igračkim karijerama. Žao mi je što u Dinamu nisu jače podržali njihovu ulogu, no u korektnim odnosima čim su se razišli, već je nekoliko konkretnih klubova zatražilo njihov angažman. Priča se o Engleskoj, njima kažu više paše Italija i Španjolska, a hoće li to biti neka druga destinacija, pobrinut će se jedan od najboljih u toj branši, Ivan Krstanović. Ma da, od uvijek smo volili raditi, što je uvijek bilo i prepoznato, a naravno sada čekamo angažman u jedan od boljih klubova u Europi. Želim svake godine sve više napredovati, zabijati što više golova, ići iz bolje kluba u još bolji klub i ide svake godine nekim svojim tokom.